Rekli su mi 1000 puta moraš voljeti sebe, a nitko mi nije rekao kako se to stvarno živi. Gledala sam svoje tijelo kao da je protiv mene, kao nešto što treba popraviti, a ono me nosilo sve ove godine. Daje mi dodira, ja sam ga gledala kao da nije dio mene. Voljeti sebe nije riječ, nije glas. Voljeti sebe je biti tu sada. Kad pogledam svoje tijelo, bez suda, bez borbe, osjetim mir i znam, tu sam. Može disati bez mene, hodati, trajati, stajati, ali bez mene u njemu ne zna kako u ljubavi živjeti. Koliko sam puta šutjela dok je tiho vrištalo, tražeći samo pažnju da budem prisutna. Kad sam slušala, više nisam bila strana u vlastitom tijelu. Voljeti sebe nije savršen dan. Voljeti sebe je kad ostanem, kad volim ne napadam, kad slušam ne bježim, tada tijelo uzvraćam. Kako se odnosim prema sebi, tako mi dolazi svijet. Kad sam nježna iznutra, ništa me više ne ruši. Voljeti sebe je moj temelj. Voljeti sebe je moj štit. Ne trebam dozvolu, ne trebam razlog, počinjem sada i to je dovoljno. Voljeti sebe znači voljeti svoje tijelo i to je ljubav, to sam ja.